Uredno podmirivanje rate kredita u švicarcima mnogima je postala teška zadaća. Zato su udruge Potrošač i Franak podignule do sad najveću kolektivnu tužbu u Hrvatskoj protiv 8 banaka. Njome će se pokušati dokazati nedopuštena i nepoštena primjena valutne klauzule u švicarskim francima te primjena ugovora o promjenjivoj kamatnoj stopi. Više od 75 tisuća građana ima stambene kredite u francima kojima su se rate do sad povećale i više od 35%. Tužbom se traži da se utvrdi da su banke povrijedile pojedinačne kolektivne interese potrošača na način da su postupale nepoštenom trgovačkom praksom i sklopili ugovore koji imaju u jednom dijelu nepoštene odredbe.